Njegovo ime je Viktor, a njegova najveća ljubav je pjevanje. Ja jako volim pjevanje, prvi nastavimo sa 5 godina. Učenik je 6. razreda osnovne škole Nikola Tesla te 3. razreda glazbene škole. Najviše voli pjevati opere. U operama pjevaju jako poznati, jako dobri pjevači koji idu po cijelome svijetu. U svojoj pjevačkoj karijeri nastupao je u Zadru, Neumu te u Riječkoj dvorani mladosti. Od stranih pjevača uzor mu je Andrea Bocelli, a od domaćih Klapa Intrade, s kojima je već nastupao. Odlično svira i klavir. Do sad se još nije prijavio niti na jedno natjecanje u pjevanju, ali volio bi se okušati i u tome. Ništa još nije u planu i nije još ništa Ali postoji mogućnost da i ja bi to htio i nadam se da će to biti. Pjevanje i sviranje samo su neki od talenata koje Viktor posjeduje. On naime trenira i veslanje. Ide dobro, 2 godine, idemo i mislim da će biti to sve super. I napredujemo i sve je to odlično. Tako da za godinu dana ću ja ići na more ako sve bude po planu i to. Nakon osnovne škole planira upisati srednju glazbenu školu, a onda političke znanosti. Politiku voli, a Hrvatski sabor prati gotovo svaki dan, te o današnjoj političkoj situaciji misli sljedeće. Iskreno, to je malo smiješno. Postane li političar, kaže, napraviti će sve da u Hrvatskoj bude bolje. Nema osobe koju Viktor ne bi osvojio, pa stoga i ne čudi da ga njegova asistentica obožava. Viktor je jako dobar prijatelj, voli raditi, osobito predmete koji mu idu, trudi se, čitamo, brajcu, piše. I jako dobro osjeti tko je dobra osoba. Pjevač, političar, pijanist ili pak veslač. Što li će od toga postati još ne znamo, no sigurni smo da će u svemu biti i više nego uspješan. Sretno!